Bok, ja sam Vedrana, danas ću pripremati zamrznutu karamelu. Na laganoj vatri ćemo rastopiti šećer do zlatne boje, odnosno špinat ćemo je, i onda ćemo staviti na to lješnjake koje smo prije toga prepržili i lagano usitnili. Eto, to je to. Evo ga, šećer nam je gotov i stavit ćemo pržene lješnjake u to. Sad ćemo to sve zajedno promiješati i isipati na masni papir, izravnati na što tanje i ostaviti da se ohladi, jer ćemo to kasnije izmrviti i staviti u kremu koju ćemo pripremiti. Evo, to ćemo sad tanko rastegnuti. Biti važno da nam se to što prije ohladi, tako da ga možemo usitniti. To je to. Idemo pripremiti kremu za koju će nam biti potrebno istučeni šlag, istučeni snijeg i sada ćemo u mikseru istući žutanjke i šećer. Smjesa od žutanjaka i šećera je gotova i sad ćemo umiješati sve ostale sastojke koji su nam potrebni, a to je šlag, snijeg, evo, važno je samo da se taj snijeg jako lagano umiješa, da ne bi splasnuo. Evo ga, sad smo sve zajedno to umiješali i sad onaj zadnji dio, to je ona karamela koju smo mi u blenderu skroz izmrvili u sitne komadiće, ne prejako, da ipak ostane onak da malo hruskavo bude. Eto. Ostavite si malo za dekoraciju. Evo, još samo da to umiješamo sve skupa. I to ćemo staviti u kalup od torte. Ja ću, na primjer, staviti u kalup od torte koju smo obukli u prozirnu foliju da se ne zalijepi za kalup, jer ćemo sve to zajedno sad staviti u škrinju. A da nam okus bude još zanimljiviji, u polovicu ove kreme ću staviti crnu kavu i to onako dosta jako. Evo, sad ćemo napuniti polovicu kalupa sa kremom. Malo poravnamo. I sad kava. Evo ga, naš kolač je praktički gotov, još ga stavimo 2 sata u škrinju i onda ćemo ga servirati.